S obzirom da su navodno ponovo probijeni rokovi za izgradnju garaže kod UKC-a, PDP ima prezgore, povodom toga cijene su skakale, par puta su probijani rokovi, vaš neki komentari da će uskoro biti gotove te garaže. Presrećan sam, 3. oktobra otvaramo prvi 560 garažnih mjesta pored naše bolnice, bit će besplatni za naše pacijente. Za razliku od Raška Stanevukovića koji je uništio 700 garažnih mjesta u Banja Luci. Cijena garažnog mjesta je negdje oko 500 maraka i to je avionska pista, a ne parking. Možete da pogledate, jedna etaža je oko 16 dunuma, znači i prelijepo izgleda. I znači garažno mjesto je danas ljudje u Banja Luci oko 2000 maraka, a gore je samo 500 maraka će nas koštati na tako zahtjevnoj lokaciji. I evo, oni su gore mitingovali kada smo počeli grad, sjećam se prvi dana i svi stanovnici moraju sjećati kako su on gore okupljali i rekli da ne treba praviti garažu.